svi moji dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas ćemo raditi jedan jako fin i jednostavni kolač sa šljivama i sa slatkim mrvicama. Usudila bih se reći da ovaj kolač možda čak i bolji od onog mog fantastičnog brzog kolača sa šljivama, za koji isto također ovdje možete pronaći recept. Zato svakako predlažem da ga probate napraviti čim prije, pa da odlučite koji je bolji. Prije nego što krenemo na posao, nemojte se zaboraviti pretplatiti na Recipeci YouTube kanal i stisnuti ono malo zvonce kako biste uvijek bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo napraviti ovaj fini kolač. Ovako, za ovaj kolač trebaju nam samo 4 jaja i ostale namirnice. Suprot od ovog kolača je to što ćemo sve miksati zajedno. Znači, za početak nema odvajanja bjelanjaka od žumanjaka, nego ćemo razbiti cijela jaja u posudu za miksanje. I to nam je nekako prvi korak, znači razbiti jaja. Jajima ćemo odmah dodati svu predviđenu količinu šećera. I odmah ćemo početi miksati, miksat ćemo tako dugo dok ne postane onako svjetlo žuta masa. Sada nam je na redu suncokretovo ulje, znači 100 ml. Pa opet promiksamo. Na redu nam je svježi kravlji sir, 500 g. Znači odmah u ovu masu od jaja, šećera i ulja dodamo sir. Možete koristiti posni kravlji sir, možete koristiti punomasni, znači sasvim je sve jedno, bitno je samo da je svježi kravlji sir. I on će ovom kolaču dati baš onako jednu posebno finu i aromu, a i svježinu. Dodamo sir, pa opet promiksamo da se sve skupa lijepo prožme. I za kraj današnjeg miksanja dodajemo suhe sastojke. To nam je pšenični gris ili krupica. Pola vrećice praška za pecivo i jedna cijela vrećica pudinga od vanilije. Sve suhe sastojke umiksamo lijepo mikserom polako u ovu masu. Biskvitna smjesa nam je gotova, odložit ću je sada na stranu da malo odstoji, što i mora, zato što se u njoj nalazi gris. I dovoljno će biti tih nekakvih 5 do 10 minuta stajanja sa strane da gris malo upije ove tekuće sastojke kako bi nam biskvit bio onako kompaktniji. A za to vrijeme, dok nam to stoji na strani, idemo napraviti fine slatke mrvice kojima ćemo posipati kolač od gore prije pečenja, naravno. Za to nam treba maslac, oštro brašno i običan kristal šećer. To sve skupa spojimo, ovaj put prstima. Znači, polako mijesimo i cilj nam je dobiti ravnomjerne onako mrvice. Vidjet ćete i sami kako će to izgledati čim dođemo do samog kraja. Nije stvarno problematično i jednostavno najlakše je ovo napraviti prstima. Sada nam je na redu slaganje kolača prije pečenja. Znači, sve komponente smo završili, dvije komponente, biskvitna smjesa i ove mrvice koje ćemo posipati od gore. Lim za pečenje srednje veličine obložimo papirom za pečenje, tako je najjednostavnije jer poslije ga je puno lakše izvaditi iz lima kolač. I izlijemo ovu biskvitnu smjesu preko cijele površine. Na redu su šljive, znači plave šljive, što slađe to bolje. Šljive nasjeckamo na manje komadiće. Primijetila sam da kada radim kolače sa šljivama, puno bolje mi ispadnu kolači kada se šljive ovako usitne na manje komadiće nego kada su cijele. Jer kada stavite cijele šljive preko površine kolača, zna se dogoditi da šljive propadnu skroz onako do dna. Jer to jednostavno nije to. Želimo da ovih šljiva bude onako i kroz cijelu strukturu kolača, ali ne da sve padnu na dno. I zato ih je uvijek bolje ovako nasjeckati na manje komadiće. Ja ovdje koristim otprilike nekakvih 700 g šljiva, izvagala sam prije, a naravno i to i sve ostale sastojke koje koristim u ovom receptu, napisat ću vam dolje u opisu videa, pa se svakako možete na miru pročitati i zapamtiti kada budete radili da ne bi bilo greške, čega koliko ide. Znači, šljiva neka bude obilno, što više to bolje, preko cijele površine. I na kraju sve ovako preko šljiva posipam ove fine mrvice koje smo malo prije napravili. Opet tako u nekakvom ravnomjernom sloju. Znači, ovaj kolač vam je u stvari neka kombinacija polukremastog kolača i pite, naravno sa voćem, zato što u ovoj biskvitnoj podlozi nalazi se sir i nalazi se prah pudinga od vanilije. Pa to onda baš ima onako jednu posebnu strukturu, ne znam, stvarno mi je teško opisati, morate probati napraviti ovaj kolač pa ćete znati o čemu pričam. Baš je specifičan.
A opet zbog ovih mrvica od gore imate osjećaj kao da ste napravili neku finu pitu, jer ovdje su u biti mrvice od kojih se inače radi i prh kod tijesta, samo u malo drugačijem omjeru. Naravno, sjetite se dok ovo sve radite da upalite pečnicu da vam se zagrije na 180 stupnjeva, jer pečnica mora biti zagrijana kako bi se kolač što ravnomjernije odmah počeo peći kada ga stavimo u nju. I to je to. Kolač smo pripremili za pečenje, sve je spremno, pečnica je ugrijana i on će se sada peći 40 do 45 minuta na 180. Ako imate pečicu koja je malo slabije radi, onda ćete jednostavno kolač peći možda nekakvih 50 minuta. A da li je kolač gotov, provjerite tako što ćete pod kraj u sredinu kolača ugosti jednu čačkalicu i ako čačkalica izađe suha, znači da je kolač pečen. Idemo ga ispeći. I evo ga, nakon 45 minuta naš fini kolač sa šljivama i slatkim mrvicama je gotov. Nakon što ga izvadite iz pečnice, on mora ostajati najmanje 20 minuta na sobnoj temperaturi pa do pola sata da bi postao potpuno čvrst. Sredina mu je još uvijek onako malo mekana, ali hlađenjem i stajanjem taman ćete fino ohladiti da ga možete izrezati na fine, fine kocke. Možemo kolač posipati još sa malo šećera u prahu, naravno ako želite možete i ne morate. Ono što je meni kod ovog kolača najbolje je to što se on može jesti i hladan i topao. Znači, ja ne mogu dočekati da ga sada sad odstoji bar malo, da ga mogu izrezati i da navalimo na njega dok je još fini, fini topli. Ja se nadam da ćete ga probati napraviti što prije, naravno pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo i ne zaboravite biti uz recipeci neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!